dragi gledatelji, vi ste i dalje u emisiji U ritmu srca. Možda smo malo i duže ostali večeras nego inače, ali to je zato što smo imali jako puno gostiju. Bili su nam tu Adonis i Hampi iz Švicarske iz Berna, koji su nakon lijepo zaista par pjesama otpjevali. Bio nam je tu i Igi, a tu nam je i gospod Mirko Fruko i dalje slika. Sav se, evo, rukica mu je sva ofarbana, kao da je još Uskrs, ali nije, prošao je. Ali, dragi gledatelji, za Uskrs je došao u posjet domovini još jedan pjevač iz dijaspore. Ajmo reći, iz Njemačke. Gospodin Ivan Mandić ovdje. Ivane, dobro večer. Dobro večer, Mladene. Dobro nam došao u ovu našu emisiju, 12. po redu. Pa kako si ti, prijatelju, stavio? Evo da te zahvalim kao prvo na pozivu. Dobro večer tebi, dobro večer svim onima koji nas gledaju. I pitanje je bilo kako sam. Kako si, mislim, jesi dobro, jesi mi stigao lijepo, je li sve dragi bilo moje, put, Mladene, dobro? Dragi moji Mladene, kad se krene iz inostranstva kućno, da se čovjek uvijek osjeća dobro. Ja moram priznati da ja uvijek imam jednu dozu uzbuđenja. Ne mogu spavati prije, noć prije. I tako, svaki put je, to je zanimljivo. Ivane, kao što sam pitao dečke iz Švicarske koji su večeras također bili kod nas gosti, koliko si dugo već u Minhenu, u Njemačkoj? Ja sam u Minhenu od 1997. godine, a prije toga sam isto bio u drugim gradovima Njemačke. Evo, uvijek nekako, kad nešto razgovaram, nekako mi uvijek dođe ono trbuhom za kruhom. Ja sam stvarno otišao trbuhom za kruhom tamo i ajmo reći da sam prošao svoj nekakav križni put da bi uopće završio u tom gradu koji se zove Minhen, meni predivan grad. Ivane, kad si bio dijete, pričao si mi to. Kad su te ljudi pitali što ćeš ti biti kad odrasteš, šta si ti rekao to? Aj ti to meni reci, pa da se mi svi nasmijemo. Pa evo ja ću ti stvarno, ta škola, ja sam dakle čovjek koji je rodom iz Bosanske Posavine, škola se zvala škola Prvi maj Mišinci, osnovna škola. I sad moja mama je mene dovela, baš mama, dovela me tamo u školu i stoji čovjek tamo, zapravo sjedi čovjek i on mene pita. Kasnije taj čovjek, isti čovjek, znači on se zvao Jozo Baršić, on je meni bio poslije učitelj 4 godine i pitao mene, ono, svašta nešto pitao me i na kraju me pita, a šta ćeš biti ti kad porasteš? A ja onako, koji stopa? Braća Begići. Braća Begići. Braća Begići su simbol naše etno muzike iz Bosanske Posavine, ta takozvana izvorna muzika, ljudi koji su ostavili trag u toj muzici. Ne znam kako bi ih poredio. Mislim, to je sve u mojim očima, oni su u mojim očima jednostavno kao, ajmo reći, kao Pavarotti, evo, u ozbiljnoj glazbi. Prijatelju, gdje ti meni reci, ti si, ajmo reći, kasno krenuo ovako ozbiljnije estradne vode, jel' tako? Vidimo da Igi, koji ima 19 godina, on sad počinje sa karijerom. Na neki način i ti počinješ sa karijerom, ali si krenuo sa jednom prekrasnom pjesmom, zaista, koja je osvojila srca svih Posavljaka i ne samo Posavljaka. Meni su se dosta ljudi javljali u emisiji iz Slavonije, iz drugih krajeva Hrvatske, koji su rekli, joj, kako je čovjek dobru pjesmu napravio, trbuhom za kruhom. Možeš našim gledateljima nešto reći o toj pjesmi? Pa gledajte, odnosno gledaj Mladene ili ljudima da kažem onako. Ta pjesma ima svoje korijene, dakle, u 80. godinama. Onih dana kad sam ja praktički završio srednju školu, dakle, bili smo tad u Jugoslaviji, i sva prva destinacija kod su ljudi naši odlazili, a niko nije imao posla, jako teško je se dobivao posao dole, su odlazili za Hrvatsku. Dakle, i ja sam bio jedan od tih koji je zbog posla morao trbuhom za kruhom. Tako je i nastala moja pjesma. Ona nema nikakve veze sa ratom, sa ovim emigracijama koje se dogodile kasnije u istinu, nego eto tako, ja sam pjesmu napisao. Tako sam gledao slike neke iz prošlosti koje su ostale sačuvane, nažalost, poslije se dogodilo što je se dogodilo. I onda je bila jedna slika od moje mame kako ona mene grli. Mislim, ja sam vrlo emotivan čovjek, ja kad se toga sjetim, ja bi već mogao sad plakati. Ja se sjećam kad si ti završio tu pjesmu, rekao si, došao si kod mene na jedan sastanak i rekao si da želiš da ti mi napravimo jedan spot u jednom etno ozračju, znači gdje su tvoji roditelji glumili u tom spotu. Malo ćemo kasnije reći nešto o tome, a ajmo mi dati našim gledateljima da vide ponovno spot Trbuhom za kruhom od našega Ivana Mandića. Tu su svi elementi Posavine ugrađeni u ovoj pjesmi.
Neka ritam srca dotakne i vas. Gledajte nas svakog četvrtka u 21 sat u Ritmu srca.